Dragi gledatelji, dobra večer. I dobrodošli u treći element. Već tradicionalnu sredinom ožujka obilježava se tjedan mozga. I Hrvatsko društvo za neuroznanost javnosti prezentira 3 teme. Jednu od tih tema obično obradimo u našoj emisiji, a ove godine odlučili smo se za stanja svijesti. Zadnjih mjeseci javnost raspravlja o razvoju svijesti kod umjetne inteligencije. Može li ju uopće razviti i kako znamo je li ju razvila? No dok se bavimo tim pitanjima, promiče nam jedan važan detalj, a to je da još uvijek ne znamo biološku osnovu svijesti, niti biološku pozadinu samosvijesti koja je rezervirana za evolucijski najnaprednije organizme. Kratki uvod u evolucijsku sliku razvoja svijesti donosimo u uvodu. Sva živa bića imaju takozvani temeljni survival kit, temeljne alate za preživljavanje. Svako živo biće želi opstati, razmnožiti se, nastaviti život u sljedećoj generaciji. I zato ima temeljne reakcije i refleksije. Dakle, izbjegava bol ili loše podražaje, privlači ga izvor hrane ili energije, ima nagon za parenje. Sve su to elementarne stvari koje služe za održavanje homeostaze tijela. Gomilu takvih elementarnih mehanizama razvijaju svi od bakterije do čovjeka. Sad, otkad su se pojavili živčani sustavi, od čak hidre ili meduze pa nadalje, to dodaje dodatnu razinu regulacije. Tom primarno služi živčani sustav, da kao malo neki dodatni sustav poboljša one elementarne homeostatske mehanizme. A onda u nekom visokom stupnju na to, recimo ptice i sisavci, dakle visoko razvijeni živčani sustavi, onda tu dolazi ono što se veli široko kognitivno, dakle spoznajno, dakle više živčane funkcije koje nisu nužno odmah svijest ili ono tipično naše. Iz svih tih mehanizama nastaje proto-ja. Proto-ja nema moć opažanja i ne čuva nikakvo znanje. To je samo temeljna referentna točka koja je izranja iz različitih interaktivnih signala koji se protežu kroz različite razine živčanog sustava. Na to se nadogradi temeljna svijest koja onda pravi temeljno ja. Znači to je da ovdje i sada vi možete biti svjesni da će imaš nešto što mapira odnos organizam objekt ili bilo koji podržaj iz okoline i onda nešto što mapira tu mapu, dakle sekundarnu reprezentaciju u mozgu, to bi bila recimo temeljna svijest. Dakle, proto-ja je potpuno nesvjesno, to je ono kao refleksi, nagoni, mehanizmi, biokemija i sve. Onda dođe neka reprezentacija u mozgu koja to prati da bi mogla povratnom vezom, jel da onda kora može kad primi informacije natrag djelovati na razne sustave. Primjerice, kod reakcije straha mozak primi informaciju o tome, a onda slijedi niz reakcija koje idu iz mozga. Šire se krvne žile, povećava tlak i puls. Sve to radi temeljna svijest, ali ona nije svjesna sebe. Ona je ovdje i sada, nema prošlost ni budućnost. Na to se na kraju nadogradi kod gotovo sigurno čimpanza, rezus majmuna, babuna, dakle slonova, svih ovih koje uvijek brojimo kao najpametniji sisavci. Jedan dio koji, zato što je kod njih se razvije nešto se zove radno pamćenje, dakle da barem pol minute, minutu može držati razne informacije, ono dignute iz skladišta, da tak velim memorijskih. Sad imate neki podrž, dakle, koje je naše iskustvo u prethodnom životu sa svim tim situacijama, to se prizove iz memorije. To onda podrazumijeva da imaš autobiografsko pamćenje, koje se cijeli život razvija, jer stalno učimo nešto i novimo, i onda imaš autobiografsko ja. Autobiografsko ja temelji se na trajnim zapisima iskustava temeljnog ja. Ti se zapisi mogu aktivirati kao neuralni modeli i pretvoriti u eksplicitne slike. Temelji se na autobiografskom pamćenju, koje se neprekidno povećava tijekom života, no može se preoblikovati i kao odraz novih iskustava. Mi smo naravno svjesni svog autobiografskog ja. Proširena svijest seže i u prošlost i u budućnost. Ona je sve ono što je i temeljna svijest, samo više i bolje. A tijekom evolucije i ontogeneze neprekidno raste. I onda se na to nakalemi kod nas jezik i kultura.
Dakle, kad jednom imaš jezik koji sve te slike, mentalne reakcije prevodi u neki, ajmo reći, pojmove, onda s njima puno preciznije, jasnije možeš manipulirati. I onda kad se na to još doda da smo kroz jezik imali oralnu predaju pa pisanu predaju, dakle kulturu, onda iz generacije u generaciju su se gomila znanja i onda stvarno nastane ono što je human specific ili unik. A čovjek koji je razvio jezik i kulturu može razmišljati o svojoj smrtnosti, sudbini i smislu života. Bez toga nema ni religije, ni umjetnosti, ni morala i etike, ni savjesti, ni razlikovanja dobra od zla. Upravo je to ono na što mislimo kad kažemo svijest. I kad kažemo kako je svijest specifično ljudska osobina, zapravo mislimo na najviše dosege proširene svijesti, a ne na temeljnu svijest. S nama su večeras docentica Marina Raguž sa Zavoda za neurokirurgiju Kliničke bolnice Dubrava. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala. I docent Hrvoje Budinčević iz Klinike za neurologiju Kliničke bolnice Sveti Duh. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Hrvoje, ono što tradicionalno opisujemo kao svijest, opisujemo kroz dvije dimenzije. Ovdje imamo jednu sliku toga. Možete li nas ukratko provesti kroz te dvije dimenzije? Pa te dvije dimenzije su u stvari svjesnost i budnost. Kod budnosti u stvari tu gledamo da li osoba ima otvorene oči ili nema. To ako bismo tako pojednostavili. A kod svjesnosti u stvari gledamo ove više kognitivne, odnosno više živčane funkcije. Evo na ovom dijagramu možemo i vidjeti kako te dimenzije svjesnosti i budnosti utječu na podjelu same svijesti. Kako možemo gledati? Znači tu možemo, ako imamo potpunu svjesnost o sebi i o okolini, onda se to odnosi na ovu potpunu budnost i svjesnost, odnosno to što smo mi sada ovo što sad jesmo. Ali ako gledamo dalje, na drugom kraju ovog grafikona je koma. Odnosno, tada nismo ničega svjesni, niti smo budni. I sad između toga imamo ove druge segmente koje mi u kliničkoj praksi kako pratimo, tako i ocjenjujemo. Znači tu je ovo takozvano vegetativno stanje koje može nastati. Također minimalno svjesno stanje koje se u stvari razlikuju po stupnju svjesnosti. Znači, na primjer, u vegetativnom stanju osoba je u svom svijetu, dok je za razliku od toga u minimalno svjesnom stanju ona s nama, to jest osoba s nama ostvaruje neki kontakt, ali ne u onoj mjeri koje bi mi očekivali da je potpuno svjesna. S druge strane, mi u našoj kliničkoj praksi evaluiramo jasno i poremećaj spavanja koji su također tu prikazani i to se može pratiti kroz, na primjer, jednu pretragu koja se zove polisomnografija. I tom pretragom onda evaluiramo te stadije spavanja i gledamo da li osoba, znači u toj pretrazi možemo vidjeti da li, na primjer, osoba ima samo te smetnje disanja u spavanju ili ima još neke druge poremećaje, na primjer sindrom nemirnih nogu, ili evaluiramo same nesanice za koje nam je bitno ova REM faza spavanja, duboko spavanje, duboki san i pospanost i to. A jedna od stvari koju nemamo na grafu, a to je kratkotrajni gubitak svijesti. Kako se to dogodi? Kratkotrajni gubitak svijesti najčešće nastupa uslijed pada krvnog tlaka. I to je takozvana sinkopa, kad naglo padne krvni tlak, osoba ostane bez svijesti kratkotrajno. Čim dođe rekli bismo u horizontalu, onda se to normalizira, tlak se izjednači i dolazi do adekvatne opskrbe mozga krvlju. I na taj način osoba dolazi svijesti i vraćaju se jasno funkcije. Postoji jasno ta sinkopa, može to biti. S druge strane može doći i do epilepsije gdje dolazi do poremećaja u živčanim stanicama, odnosno zbog nekih promjena u mozgu dolazi do tih izbijanja određenih neurona i mogu također izazvati poremećaj stanja svijesti i svjesnosti, odnosno osoba može izgubiti isto tako svijest. Tada najčešće imamo takozvane generalizirane napadaje
tako su se prije zvali, sad ima posebna terminologija, ali u svakom slučaju to je puno lakša terminologija da imamo generaliziran deo čovjek recimo bez svijesti i trese se sav, a s druge strane može imati i samo poremećaj svjesnosti, odnosno da je on s nama prisutan, samo mu se, šta ja znam, ne može s nama komunicirati na onaj način kako bi mi očekivali. Tako da to su te neke stvari koje mi susrećemo u toj kliničkoj praksi. S druge strane, jako je bitno to da taj poremećaj svijesti, ako nastaje i duže traje, može izazvati i trajna oštećenja mozga, a to najčešće viđamo, na primjer, u moždanom udaru. Samo bi s druge strane još napomenuo, sinkopa nije obično simptom moždanog udara. Znači, nevezano ne mora, obično je to fokalni ispad cirkulacije kad dolazi do moždanog udara, dok za razliku kod sinkope to je na neki način generalizirani pad tlaka, ali kratkotrajni, to se odmah oporavi i to ovo što je govorilo i onda možda u toj stanji sinkope, to jest to kad padne tlak, dolazi do aktivacije tog simpatikusa i tog temeljnog ja, koji je baziran u stvari, kako po svemu sudeći, na autonomnom živčanom sustavu koji je odvojen od naše svijesti, koji sam funkcionira bez obzira na nas. Ako se nađemo u nekoj situaciji da nam je potreban neki kirurški zahvat, najčešće ćemo završiti u općoj anesteziji koja je ovdje na grafu vrlo nisko, malo iznad kome. Međutim, kod vas u neurokirurgiji je specifična situacija jer neki pacijenti ne trebaju biti u potpunom zapravo besvjesnom stanju, odnosno nekim zahvatima moraju komunicirati s vama. Kako to izgleda? Tako je. To izgleda vrlo interesantno i pacijenti se moraju jako dobro psihički pripremiti za takav zahvat. Na našem zavodu mi radimo operacije ugradnje elektroda u mozak, takozvana duboka mozgovna stimulacija, u kojoj bolesnik je nužno da bude budan tijekom operativnog zahvata kako bi plasiranjem elektrode vidjeli momentalno smanjenje simptoma bolesnika, naročito kod Parkinsonove bolesti, kod koje je jedno od obilježja bolesti tremor ruku ili zakočenost, odnosno rigidnost ekstremiteta, i prilikom operativnog zahvata kada neurokirurg umetne elektrodu pacijentu u mozak, odnosno implantira elektrodu, kod bolesnika u datom momentu dođe do olakšanja tegoba i dođe do smanjenja tremora. I u tom trenutku bolesnik zapravo odahne i shvati da je taj cijeli, recimo to tako, teror operacije u budnom stanju proživio radi adekvatnog razloga. Također u neurokirurgiji se koriste i takozvane budne operacije u kojima se odstranjuju tumori takozvanih elokventnih regija. To su regije koje su odgovorne za primarnu motoriku, za primarni govor, za razumijevanje. I u takvim operacijama bolesnika se također mora dobro psihički pripremiti da će uslijed operativnog zahvata otvorene lubanje prikazanog mozga biti probuđen i da će se stimulirati moždana kora kako bi se dobili adekvatni odgovori i kako bi se dobro mapirao mozak i kako bi mi, neurokirurzi, dobili zapravo granicu do kud možemo ići sa operativnim zahvatom, a da pacijentu ne napravimo trajniji neurološki deficit. Znači, svi neurokirurški zahvati koji se koriste ili u općoj anesteziji ili u budnoj anesteziji ili takozvane budne operacije, one zapravo imaju svoju višu svrhu, a to je pokušaj smanjenja neurološkog deficita kod bolesnika, a s druge strane adekvatnu operativni zahvat kojim ćemo napraviti redukciju ili tumorskog procesa ili što bolji funkcijski zahvat kako bi poboljšali. Spomenuli ste te pripreme, meni zvuči to prilično strašno. Mislim, nisam od onih koji padnu nesvijest čim vide iglu, ali kad odem kod zubara i imam lokalnu anesteziju, znam da me ne boli, svejedno kad se čuje bušilica i krenu klješta, nije baš veselo. Nije ugodno, a sami zahvat započinje sa time da se bolesniku, recimo to tako, ušarafi na glavu okvir, stereotaksijski okvir vicima. Vici se pričvrsta za kost kako bi se glava stavila u takozvani koordinatni sustav. Jer jezgre moždane koje mi gađamo su vrlo, vrlo male i onda moramo biti jako precizni, jer ukoliko elektroda ode 2 mm lijevo ili desno, onda više niste u ciljnoj točci i ne možete isporučiti adekvatno terapijsko rješenje koje ste imali. Tako da s bolesnicima jako dobro provedemo ih kroz cijeli zahvat i jako ih dobro pripremimo. Bolesnici su jako suradljivi i ono što je jako važno da sa takvim pacijentima cijelo vrijeme razgovarate i dajete im upute. Sada ćemo napraviti to, sada ćemo napraviti to. I u načelu nije bilo nikad problema. Sami ste spomenuli da postoji više različitih stanja budnosti u kojima radite s pacijentima, a i ranije smo u emisiji spomenuli da postoji više stanja svijesti. Kako se u kliničkoj praksi određuju ta stanja svijesti? U kliničkoj praksi mi možemo podijeliti te
poremećaj u stvari stanja svijesti. U stvari imamo normalno stanje svijesti, a ova poremećena su najčešće možemo reći da se dijele na komu, sopor i somnolenciju. To su ta 3 stadija. U svakom slučaju one se baziraju na ovom grafikonu koji je malo prije prikazan. Koma je to kada osoba nema otvorene oči i ne reagira na bolne podražaje. Znači vi s njim ne možete uspostaviti nikakav kontakt. Sopor, kad je osoba u soporu, onda osoba također nema otvorene oči, nije budan i on u stvari reagira samo na bolni podražaj, a najblaži stadij tog poremećaja stanja svijesti je somnolencije, gdje je osoba u stvari pojačano pospana. Tako bi mogli najjednostavnije reći. Znači vi sa osobom možete ostvariti neki kontakt, ali čim prestanete s osobom pričati, ona na neki način zaspe. I to su ti takozvani kvantitativni poremećaji svijesti, a osim toga ima i kvalitativnih poremećaja svijesti koji se baziraju prvenstveno na višim kortikalnim funkcijama koji su povezane jasno i sa opažanjem i sa emocijama i sa ostalim tim višim kortikalnim funkcijama. Tako da. Ovo sve spoznaje o zapravo svijesti koje imamo je vrlo teško istraživati. Spomenuli smo da biološka osnova nije toliko poznata. Ono iz čega se najviše uči je kada nekom fali neka komponenta, odnosno biološki dio kada dođu do vas neke ozljede koje su specifične, bilo zbog nekog tumora, neke invazivne ozljede mozga, onda mi zapravo naučimo koji je to dijelić mozga povezan sa kojim stanjem svijesti. Evo u literaturi sigurno ima različitih primjera. Možda neke zanimljive. Ima literatura je vrlo interesantna i povijest medicinska svih intervencija koje su se događale vrlo zanimljiva. Jedan od najzanimljivijih slučajeva je slučaj Phineasa Gagea koji je na građevini zadobio nezgodu na način da mu je metalna šipka prošla kroz lubanju i oštetila ove čevne režnjeve. On je zapravo srećom prošao dobro, preživio je tu ozljedu, međutim u godinama koje su slijedile su primijetili promjene u njegovom ponašanju, ispad u socijalnoj interakciji i razne psihičke promjene, što nas je dovelo do zaključaka i istraživanja u smjeru čevnog reženja, da zapravo pretpostavimo da je čevni režanj jako važan za razvoj osobnosti i za socijalnu interakciju. Nadalje, iz povijesti medicine je jako interesantan slučaj jednog mladog pacijenta, 27-godišnjaka, koji je bolovao od strašne generalizirane epilepsije i došao je kod jednog poznatog neurokirurga u tadašnje vrijeme koji mu je predložio uklanjanje dijela temporalnog režnja, odnosno slijepočnog režnja. Taj dio režnja se naziva hipokampus koji je odgovoran za stvaranje pamćenja i za učenje. Napravljena je obostrana hipokampektomija, odnosno uklanjanje hipokampusa lijeve i desne polovice mozga i taj bolesnik je ostao bez ikakvih novih epileptičkih napada, no taj bolesnik više nije mogao stvarati nova sjećanja. Ono što je on imao su sjećanja iz djetinjstva, sjećanja na roditelje i neka od sjećanja od ranijeg života. Međutim, nije mogao stvarati i procesuirati novo pamćenje. Kako je zapravo kasnim istraživanjima otkriveno da je hipokampus značajan za stvaranje kratkoročnog pamćenja, pa onda preko struktura temporalnog režnja i frontalnog režnja se te slike prebacuju u dugoročno pamćenje. Takav bolesnik je mogao zapravo pamtiti nekoliko povezanih pojmova u vrlo kratkom vremenskom roku. I onda bi ih zaboravio. Tako da je on konstantno živio u nekakvom sindromu zaboravljanja i taj pacijent je živio zapravo dosta dugo, ali kvaliteta tog života nije bila baš naročita. Međutim, ono što smo mi naučili iz te cijele priče je da je hipokampus osnovna struktura za učenje i pamćenje i da jednostavno kada se obavljaju zahvati epileptogene prirode, da se ne mogu obavljati obostrano, jer ako radimo obostrano, onda ćemo pacijenta uskratiti stvaranje novih, zapravo uzimanje novih informacija i stvaranje novih sjećanja, a radimo ju u principu i u današnje vrijeme, ali radimo uvijek jednostrano. Tako da je povijest zapravo puna tih interesantnih priča i ništa od toga mi ne bi naučili da netko to nije napravio na način na koji je napravio. Vjerujem da je naše gledatelje ova vaša priča podsjetila i na jedan film i na brojne druge koji su se bavili sviješću i sjećanjem. Ono što često viđamo u filmovima je čudesna buđenja iz kome, primjerice glavnih likova, no možda u medicinskoj praksi to i nije baš uvijek tako. Na koji način se određuje
što bi moglo potencijalno biti s tim pacijentom? Je li to neko ireverzibilno stanje ili ipak reverzibilno? U ovom pogledu nekad je to stvarno dosta teško procijeniti i dati neku jasnu i definitivnu odluku već na samom početku liječenja kad se susretnemo sa nekim pacijentom koji je poremećenog stanja svijesti. U svakom slučaju vrlo nam puno može pomoći neuroradiološka dijagnostika gdje možemo vidjeti da li je riječ o nekom strukturalnom oštećenju mozga koji uzrokuje takvo stanje, na primjer veliki izljev krvi u mozak. I onda ako imamo takav neki nalaz, onda još osoba je u komatoznom stanju, teško možemo reći da će doći do poboljšanja tog stanja. S druge strane moramo također vidjeti i laboratorijske pretrage u tim stanjima kad je osoba, na primjer, komatozna, jer mogu biti, na primjer, reverzibilni uzroci kome, na primjer, osoba ako se intoksicira alkoholom također može biti u komatoznom stanju, ali to vrlo lako možemo izliječiti. S druge strane, na primjer, hipoglikemija, manjak šećera u krvi također dovodi do takvih stanja. Neki metabolički poremećaj, također bubrežna, insuficijencija, akutizacija bubrežne insuficijencije, na primjer, isto može dovesti do poremećaja stanja svijesti koje se onda, ovisno o uzroku, liječi, na primjer, jetrena insuficijencija, na primjer, dekompenzirana ciroza jetre sa povišenim amonijakom također dovodi do poremećaja stanja svijesti. Tako da, ugrubo možemo reći da se poremećaj stanja svijesti dijele na strukturalne. Ako imamo neki proces u mozgu kao uzrok, može to biti i tumor koji je narastao, koji je došao do one točke kad više nema povratka, kad je toliko velik da je oštetio sve ostale strukture, a s druge strane mogu biti i metabolički uzroci koji neki put mogu se i liječiti. S druge strane mogu biti infektivni uzroci, tako ima. U svakom slučaju ima pregršt tih ovih uzroka koma, ali u tome nam najčešće jasno pomažu ta dijagnostička obrada koja nam ujedno može i pokazati put i procijeniti kakvo će stanje biti kod samog pacijenta. Zanimljivo je zapravo da u nekim slučajevima postoje metode koje vi radite u Dubravi koje mogu pacijente koji se možda na neki klasični način ne mogu probuditi. Ja. Spomenuli ste već metodu koju radite za Parkinsonovu bolest. Ona se zapravo može primijeniti u ovoj situaciji. Kako to izgleda? Tako je. Evo, unazad malo više od 10 godina tim profesora Darka Hudija na Zavodu za neurokirurgiju naše ustanove provodi eksperimentalno liječenje poremećaja svijesti u vidu pokušaja liječenja vegetativnog stanja i minimalno svjesnog stanja. Ono što mi radimo je da najprije napravimo kompletnu obradu pacijenta, kako je docent rekao, i pokušamo vidjeti i isključiti sve faktore koji su već spomenuti i napravimo neurofiziološko testiranje da vidimo kakvi su evocirani potencijali mozga, odnosno ima li taj mozak još uvijek somatosenzorne i motoričke informacije s kojima komunicira sa ostatkom tijela. Ukoliko svi ti faktori koji smo odredili kao uključne kriterije budu zadovoljeni, bolesnik postaje kandidat za duboku mozgovnu stimulaciju jedne jezgre talamusa, to je velika relena jezgra mozga koja se implantira i onda započinje takozvana kronična stimulacija. Bolesnika se stimulira svaki dan i to na način da je stimulacija uključena 3 sata, a potom je isključena pola sata i tako tijekom dana. Prvi rezultati se očekuju unutar nekoliko mjeseci. Pacijenti na uključenu stimulaciju reagiraju takozvanim efektom pobuđivanja. Kada bolesniku uključite stimulaciju, on širom otvori oči, prošire se zjenice, ubrza se tlak i ubrza se puls. To u principu nama govori da smo na dobrom mjestu sa pozicijom elektrode i da smo pobudili cijeli sustav. U kojem trenu i kod kojih bolesnika će taj pobuđeni sustav preći u pravu svijest, to još ne možemo reći. Implantirali smo preko 30 bolesnika i uspješno smo probudili nekoliko bolesnika, što zapravo čini oko 30%
uspješnosti naše metode. Sa velikom kohortom bolesnika koju smo napravili i sa svakim bolesnikom s kojim smo naučili nešto novo, smo se kao istraživački tim zaista jako dobro pozicionirali na svjetskoj sceni i u principu profesor Hudi je jedan od rijetkih ljudi u svijetu i jako velika faca na svjetskoj sceni kada pričamo o poremećajima svijesti, pozvan na svaki veći kongres, na svako veće događanje, da pokaže naše rezultate i da zapravo sa suradnicima iz međunarodne zajednice dijelimo rezultate i pokušavamo naći još bolje kriterije s kojim ćemo uključiti bolesnike i s kojima ćemo pomoći. Zapravo, kad pričamo o takvim pacijentima, to su pacijenti ili nakon srčanog udara, koji su metodama kardiopulmonalne reanimacije ostali živi, ili su to mladi bolesnici koji su stradali u traumi. Pacijenti koji su stradali u traumi, prometnim nesrećama, su mahom mladi ljudi. I onda imate hrpu bolesnika sa poremećajima svijesti u vegetativnom stanju ili minimalno svjesnom stanju koji su nekako na rubu medicine. Niti su pravi neurokirurški bolesnici, niti su pravi neurološki bolesnici, niti kardiološki. Oni su od svega pomalo, ali nisu zapravo ničiji. I sa ovom metodom koju koristimo pokušavamo malo vratiti u fokus poremećaje svijesti i pokušavamo mladim ljudima pomoći koliko god možemo. Znanstvena istraživanja iznimno su bitna i još je tu puno otvorenih pitanja i onoga na čemu možemo raditi, pa se tako razvijaju dijagnostičke metode. Hrvoje, možete li nas malo provesti kroz vaše istraživanja? Što se tiče naših istraživanja, naše istraživanja nisu tako uspješna i tako svjetski popularna kao istraživanja od profesora Hudija, jasno i njegovog tima, jasno sa docenticom Raguž. U svakom slučaju mi u našim istraživanjima se više baziramo na tim, recimo imamo ta komatozna stanja, te moždane udare i sve, i u tom području radimo. Ali ono što je isto jako bitno, što koristimo u svakodnevnoj praksi, to su te neurofiziološke metode o čemu nam je docentica govorila. Mi u svakodnevnoj praksi koristimo, na primjer, vidne evocirane potencijale koje nam pokazuje stanje vidnog živca. S druge strane, slušne evocirane potencijale, oni nam pokazuju kakva je situacija sa slušnim živcem. To je jasno, jedno i drugo nam može koristiti i dati indirektne pokazatelje o samoj funkciji mozga, što je vrlo bitno. Osim toga radimo takozvani MNG blink refleks, odnosno refleks treptaja, koji je također jedna neurofiziološka tehnika koju možemo na neki način procijeniti funkciju trigeminalnog živca i facijalnog živca, koji su živci koji se nalaze i vezani su baš za funkciju lica, kako motoričku, tako osjetnu funkciju lica. I ono što još mogu se raditi što se radi u svakodnevnoj praksi, to su somatosenzorni evocirani potencijali, da se vidi kakva je situacija sa samim motoričkim putem. U kliničkoj praksi je isto tako važno može se koristiti naročito u ovim nekim stanjima, a ujedno i za evaluaciju pacijenata koji su u komatoznom stanju važna funkcija cirkulacije. Cirkulacija se može također, postoje te takozvane neurosonološke ili ultrazvučne metode kojima možemo u realnom vremenu procijeniti kakva je funkcija moždanog protoka. Tako da tu radimo takozvani transkranijski Doppler koji nam može pokazati da li je adekvatna možda na neki način moždana perfuzija kroz te velike krvne žile. S druge strane može nam indirektno pokazati da dolazi do porasta intrakranijskog tlaka, što nam je bitno za utvrđivanje moždane smrti, a s druge strane i radi eventualne intervencije u prethodnim stadijima. Puno je bilo tema, puno toga smo zagrebali zapravo, iako jesmo u svjesnom stanju, malo smo nesvjesni vremena, nažalost naše vrijeme je isteklo. Hvala vam puno, vjerujem da će još biti prilike za razgovor o ovoj temi. A dragi gledatelji, za tjedan dana govorimo o malim bićima koja vjerojatno nemaju svijest, ali čije smo prisutnosti itekako svjesni i što više idu nam iznimno na živce, a ujedno su i najsmrtonosniji za nas. Govorimo o komarcima. A ako vas zanimaju naše starije teme i sve što smo ranije o mozgu govorili u trećem elementu, sve možete pronaći na platformi HRT i HR i našem YouTube kanalu. Nas možete pronaći na Facebooku i Instagramu, a za tjedan dana vidimo se. Doviđenja.